U glazbenom dijelu Anita i malo vitra, bit će dobre zabave, dobre pisme, tako da neće biti uskraćeni. A i borbe koje nam predstoji, ovo je razboljenja, četvrti pare do 850 kg. Pomoći će Švinker i Šanker za sljedeću borbu, sljedeći par. I onda ćemo se malo odmoriti, malo osvježiti, malo ručati, pa ćemo onda nastaviti sa ugovorenim borbama. Važenje, svaki krug. Odmah, znači posle završetka ovoga kruga, svi koji ste prošli, evo ja ću pročitati do sada, znači Kuman sa Veprom, koalicija Frendovi sa Kukanom, Džone Penova koalicija, alhamdulila, i vidjet ćemo sad iz ove borbe. Da odmah ćemo pristupiti izvlačenju, neka se znaju parovi. Ali ovaj mladi vrijedni dečko, kokice probaj, pa kupite kokice, probajte. Olakšajte mu malo. Zanimio kad bizi. Neće Macan od Galića izgleda. Ne dajte im van, ne dajte.